Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, lijep pozdrav. I danas se družimo u emisiji Mladi u centru. Moje ime je Darija Rendulić i danas u našem studiju imamo našu vrlo dragu gošću iz Carpe Diema, projektnu koordinatoricu Sandru Pavlović, koja je rado ovoga slušan gost u našoj emisiji. Sandra, lijep pozdrav i zapravo super je da se opet družimo u Mladi u centru. Hvala, lijep pozdrav tebi i slušateljima. Danas ćemo, Sandra, razgovarati o jednoj vrlo zanimljivoj kampanji i natječaju. Moram priznati da me zaintrigiralo kad sam čitala. Naime, naziv kampanje je Time to Move, gdje zapravo mladi kreativci od 13 do 30 godina, ako se dovoljno potrude i dobro obave zadatak, mogu osvojiti kartu za putovanje Europom u trajanju od 22 dana. E, to sad ovako zvuči super, pa nam možeš ukratko obrazložiti kako doći do te karte kojom možemo proputovati Europu u 22 dana, kakva je to kampanja, kome je namijenjena i naravno tko ju je pokrenuo. Dakle, ovaj natječaj koji omogućuje mladima da osvoje tu vrijednu nagradu provodi se u sklopu kampanje Time to Move. To je kampanja koju je pokrenula središnja Europska mreža za informiranje mladih Eurodesk i kampanja se ove godine održava po drugi put. Prošle godine je održana prva kampanja i kako je bila vrlo uspješna, onda je Eurodesk odlučio da će se kampanja ponovno držati ove godine. Kao što je samo ime govori, središnja tema kampanje je mobilnost, a cilj je zapravo mlade informirati o raznim oblicima međunarodne mobilnosti koje im se pružaju i potaknuti ih da se onda u te mobilnosti zaista i uključe. Kampanja traje 2 tjedna, počinje 21. rujna i traje do 4. listopada i u tom razdoblju organizacije koje rade s mladima, a dio su Eurodeska, diljem Europe će organizirati razna informativna događanja za mlade na temu mobilnosti. Osim toga, to će biti izvrsna prilika da te organizacije predstave, odnosno promoviraju svoje aktivnosti vezane uz informiranje mladih, ali i da zapravo promoviraju samu mrežu Eurodeska. A ovaj natječaj za izradu razglednice je sastavni dio te kampanje. Kao što si spomenula, on je otvoren za sve mlade od 13 do 30 godina i on je već počeo ranije, dakle kampanja je počela 21. rujna, a natječaj je počeo već 1. rujna i traje sve do 4. listopada u podne. Ok, što je to razglednica? Kako ona treba izgledati? Tko može napraviti tu razglednicu? Dakle, mogu li ja napraviti sama individualno i poslati? Ili zapravo mladi u sklopu određenih udruga ili organizacija to rade zajednički? Znači, malo da objasniš možda našim slušateljima kako napraviti razglednicu koja će vam donijeti putovanje Europom u trajanju od 22 dana? Evo, glavni dakle preduvjet je samo da budete između 30 i 30 godina. Ne morate biti član nikakve organizacije, dakle prijavljujte se kao osoba samo svojim imenom i prezimenom. Bilo koja tehnika u izradi razglednice je dopuštena, treba biti samo kreativan i vrlo je bitno da tema razglednice bude vezana uz mjesto ili zemlju u kojoj živite. A gdje, Sandra, tu razglednicu i kome ušaljemo? Evo, i samo zapravo zanima me, dakle, rekla si sve tehnike, dakle, to može biti video razglednica, to može biti fotografija, crtež, grafit možda? Može, dakle, sve je dopušteno, zaista je potrebno biti samo kreativan, dakle, nigdje nije određeno koja tehnika to mora biti. E sad, nakon što, dakle, razglednicu napravite, onda ju treba uploaditi na Facebook stranicu Eurodeska, dakle, do 4. listopada u podne, to je rok. Kada uploadite svoju razglednicu, onda će posjetitelji te Facebook stranice moći glasati za one razglednice kojim se najviše sviđaju, dakle moguće je glasati za više razglednica, ne samo za jednu. I 20 razglednica koje dobiju najviše glasova ulaze u uži krug. I od tih 20 razglednica Eurodesk bira dvije najbolje. I dakle, dva autora, dakle dvije osobe će zapravo dobiti ovu Interrailovu kartu.
zaista vrijedna nagrada, dakle koja će pobjednicima ovog natječaja omogućiti da 22 dana besplatno putuje Europom i dakle u skladu sa, nagrade u skladu s temom same kampanje mobilnost. A glavna zapravo poanta i cilj cjelokupne kampanje je, kao što smo rekli, osvijestiti i informirati mlade o različitim mogućnostima mobilnosti. E sada, to je ovih dana možda jedna malo negativna tema u Hrvatskoj s obzirom na puno mladih koji se iseljavaju, međutim mi ne razgovaramo o tome ili tako, nego govorimo o čemu točno. Dakle, što se sve podrazumijeva kada govorimo mobilnost mladih i što to znači za mlade u Karlovcu, dakle odnosi li se to i na njih? Da, dakle ova kampanja će se provoditi u cijeloj Hrvatskoj, pa tako i u Karlovcu, a nažalost mobilnost u Hrvatskoj, pa tako i u Karlovcu ima pomalo negativne konotacije. Kao prvo, mladi u Hrvatskoj nedovoljno sudjeluju u raznim oblicima mobilnosti kojim se pružaju, dakle danas je aktualna samo ova mobilnost, odnosno iseljavanje mladih iz Hrvatske u potrezi za poslom. Ili eventualno Erasmus program, tako, koji je možda najpoznatiji kada studenti odu na semestar ili dva semestra na neki studij vani. Međutim, osim toga postoji čitav niz mogućnosti i zapravo vi ih želite prikazati. Htjela još naglasiti da kada se govori o ovoj mobilnosti, da mladi odlaze iz Hrvatske u potrezi za poslom, dakle to ne mora značiti nužno nešto negativno, jer većina tih mladih će se vratiti u Hrvatsku i donijet će nekakva nova znanja, nova iskustva koja će onda primijeniti u Hrvatskoj. Dakle, ne znači da ti mladi zauvijek odlaze u Hrvatskoj i na mobilnost zapravo treba gledati kao nešto iznimno pozitivno. I mobilnost je zapravo jedna vrlo široka tema. Dakle, dovoljno je otići na razmjenu mladih koja traje oko 7 dana i to je već sudjelovanje u nekom obliku mobilnosti. Pa čak, ne znam, do godinu dana možete otići volontirati kroz Europsku volontersku službu. Evo, to je, dakle, idealna prilika za mlade u Hrvatskoj, zapravo u cijeloj Europi, da godinu dana, dakle, žive u nekoj stranoj zemlji, s tim da program Erasmus Plus, koji financira program Europske volontarske službe, pokriva sve troškove. Dakle, vi besplatno boravite godinu dana u nekoj zemlji, tamo živite i volontirate. Kao, evo ga, moramo napomenuti, već smo ih imali u našoj emisiji, ali za naše slušatelje koji će nas možda prvi puta slušati u ovoj sezoni, krasne ovoga su djevojke došle u Karlovac, dvije francuskinje, jedna djevojka iz Litve, koje su zapravo i promovirale taj program mobilnosti Europska volonterska služba. Evo, mi smo ove godine u sklopu Eurodeska već organizirali jednu aktivnost, Živa knjižnica. To je bilo u svibnju povodom Europskog tjedna mladih i tema isto tako bila mobilnost. I u toj aktivnosti su sudjelovali upravo ove tri naše IVS volonterke koje su mladim Karlovčanima predstavile. Dakle, tko su oni i zašto su došle u Karlovac? Dakle, prvo predstavile su sebe, onda zapravo šta je IVS, šta one rade ovdje kroz IVS. I na neki način smo zapravo mlade u Karlovcu nastojali motivirati da se, dakle, informiraju onda i uključe u IVS. I svakako bih htjela naglasiti da će naše IVS volonterke sudjelovati u ovoj kampanji. Dakle, Time to Move. Dakle, vratimo se još malo na kampanju Time to Move, koja je i naša glavna tema ove emisije. Dakle, rekli smo da se njome žele osvijestiti mladi, kako bi prvo uopće možda i naučili što je to mobilnost i što ona podrazumijeva. Dakle, prvi problem je zapravo neinformiranost mladih. Vi ćete upravo zbog toga kroz tu kampanju promovirati tako da ćete 23. rujna od 12 do 15 sati, dakle na našoj Karlovačkoj promenadi, informirati mlade. Pa evo ga, ja bih te zamolila da nam predstaviš što će se tamo odvijati i naravno da pozoveš naše mlade koji bi možda htjeli na tjedan, dva otići negdje van ili na neku edukaciju, seminar, možda i na IVS. Da, naravno. Dakle, mi ćemo evo 23. rujna, kao što si rekla, to je srijeda od 12 do 15 sati biti na promenadi. Imat ćemo tamo jedan štand sa informativnim i promotivnim materijalima i sve zainteresirane mlade koji zastanu na našem štandu ćemo informirati o raznim oblicima mobilnosti. Dakle, bila to razmjena mladih, trening, volontiranje, studij u inozemstvu, rad u inozemstvu, zaista, dakle, razni oblici mobilnosti. Ponovit ću, dakle, bit će tamo i naše IVS volonterke, evo to je idealna prilika da saznate nešto i o IVS-u ako vas zanima, dakle, direktno od osoba koje zapravo sudjeluju u toj aktivnosti.
I naravno pozdravila bih dakle sve mlade da zastanu na našem štandu, dakle u srijedu 23. rujna, da se informiraju kao prvo, a onda se nadam da će ih te informacije i susret s našim IVS volonterkama zapravo potaknuti i da se oni sami uključe u neku mobilnost. Ako ih je malo strah, dakle za početak mogu sudjelovati u nekoj kraće mobilnosti kao što je dakle evo razmjena mladih, a onda ja sam sigurna da će mi se to svidjeti jer znam da svaka mlada osoba koja je sudjelovala u nekoj mobilnosti nije požalila i često mi je to zapravo i najljepše iskustvo u životu. I zato je zaista šteta budući da se mladima pruže toliko prilika da se one ne iskoriste. Apsolutno se slažem s tobom, Sandra. Dakle, svi naši dragi slušatelji, mladi i oni naravno koji svojim mladima mogu preporučiti, 23. rujna od 12 do 15 sati na promenadi udruga Carpe Diem organizirat će jedno zgodno informiranje o svim mogućnostima mobilnosti. Evo ga i za kraj naše današnje emisije, još jednom podsjetimo na kampanju Time to Move koju organizira Eurodesk, a koji mladim kreativnim osobama od 13 do 30 godina nudi mogućnost da do 4. listopada naprave jednu razglednicu na temu svoga grada ili svoje zemlje, uploadaju je na Facebook stranicu Eurodeska i one razglednice koje osvoje najveći broj bodova svojim će autorima donijeti kartu kojom će moći putovati Europom u trajanju od 22 dana. Sandra, bilo mi jako drago ovoga da si bila u našoj emisiji. Naravno da ćeš sigurno doći još u našu emisiju sa nekim novim temama, posebice za mobilnosti. Novim aktivnostima u drugi Carpe Diem. I novim aktivnostima. Dragi slušatelji, bila je ovo Sandra Pavlović koja nam je pričala o mobilnosti i koja o tome zna jako puno, pa ćemo u svakom slučaju dati joj još prostora da za njeno znanje. Emisiju Mladi u centru pratite iduće nedjelje u istom terminu. Mladi u centru i Trend Radio.